Sutra u Srpskoj će biti tokom jutra i prije podneva sunčano i toplo. U pojedinim krajevima će biti sparno i vruće. Popodne će doći do umjerenog razvoja oblačnosti, ponegdje u centralnim i zapadnim krajevima moguća kratkotrajna kiša ili rjeđi pljusak. Vjetar slab istočni i jugozapadni. Danas je najviša dnevna temperatura bila od 29 do 34 stepena, dok će sutra najviša dnevna temperatura biti od 29 do 34 stepena. U ponedjeljak će vrijeme ujutro biti vedro i sunčano, sa malom i umjerenom oblačnošću. Popodne će doći do povećanja oblačnosti koja će na zapadu usloviti mjestimičnu kišu i pokoji pljusak na jugozapadu, a do večeri i tokom noći kiša sa grmljavinom i u većini krajeva. Najviša dnevna temperatura od 27 do 32 stepena. Tokom utorka vrijeme će biti ujutro i popodne oblačno. Jačina oblačenja će tokom dana usloviti pojavu kiše, pljuskova i grmljavine u većini predjela. Lokalno će pasti velike količine padavina. Najviša dnevna temperatura od 20 do 25 stepeni. U srijedu će vrijeme ujutro biti oblačno i suvo. Tokom dana će biti promjenjivo oblačno u sunčane intervale. U pojedinim krajevima moguća kratkotrajna kiša i rjeđi pljusak. Najviša dnevna temperatura od 20 do 26 stepeni.